Poštovani potpredsjedniče Hrvatskog sabora, poštovane kolegice i kolege i poštovana javnosti koji pratite ovu temu koja je izrazito važna, pogotovo u kontekstima geopolitike. Iako ovaj zakon danas, i odmah da kažem, Klub Mosta će podržati ovaj zakon i općenito ovo usmjerenje Hrvatske prema državi Izrael, međutim ovaj zakon danas, iako dolazi iz konteksta sigurnosti Šabaka, dakle to je unutarnja sigurnost Izraela odnosno Shin Beta, govoriti o nacionalnoj sigurnosti Izraela i Hrvatske pogotovo jer se možemo jako puno ugledati na Izrael, a da se ne spomenu primjerice još dodatno Aman i Mossad koji dodatno surađuju sa Šabakom odnosno Shin Betom, je preuska rasprava. I u tom smislu možda prvi argument koji bi tu dodatno htio staviti u raspravi jest da se nacionalna sigurnost Izraela odnosno javna sigurnost Izraela prije svega temelji na židovskom identitetu i povijesti židovskoga i izraelskoga naroda koji su to prije svega i usmeno, ali i pismeno prenosili s generacije na generaciju. I to bih htio u toj prvoj točci bih htio to povezati sa Hrvatskom gdje vidim određene blokade da se primjerice u Domovinskom ratu određeni junaci i heroji ne ističu na razinama kao što to radi recimo država Izrael koji baš nacionalnu sigurnost i javnu sigurnost temelje na doprinosima tih velikih ljudi u ratovima koji su doveli do slobode izraelskoga naroda. Prije svega to je u samom školstvu problem. Primjerice kad danas razgovarate sa Izraelcima znat će do u najmanje detalje sve vezano za Ben Guriona, za Goldu Meir, za Šimona Pereza što se tiče same politike. Ako ćemo govoriti u smislu nekakvih vojnih zapovjednika znat će apsolutno sve o jednom Moshe Dayanu koji je donio jako puno u doprinosu za oslobođenje samog Izraela. Govorit će jako puno o Ehudu Baraku koji je bio poznata ličnost u vojsci, a i kasnije premijer. Meir Dagan, poznati direktor Mossada koji je itekako doprinio u obrani Izraela kroz vanjsku obavještajnu zajednicu. Što se tiče obavještajne zajednice, ne možemo govoriti o nacionalnoj i javnoj sigurnosti Izraela ukoliko ne spomenemo primjerice Shulamit Kishi Cohen ili Elija Kohena koji su možda i najpoznatije osobe unutar obavještajnih zajednica Izraela i to vam sve namjerno govorim sada ovdje pred javnosti Hrvatske da vidite da ja koji sam građanin Hrvatske pa znam iz druženja sa Izraelcima o tako važnim figurama, rastužuje me činjenica da se primjerice ne govori o Domovinskom ratu dovoljno odnosno herojima Domovinskog rata na razini kao što sam spomenuo ova imena. Jer upravo na tom identitetu tih svih ljudi koje sam spomenuo se temelji suvremena država Izrael. Danas bih htio spomenuti, ako već neće hrvatska povijest, ne bih htio da ostanu nezapaženi, pa ću kao saborski zastupnik spomenuti primjerice Marka Miljanića, ratnog zapovjednika Škabrnje, koji je dao veliki doprinos u obrani Škabrnje iako se malo spominje u povijesti i žao mi je da se više u školama ne izučavaju heroji kao što je on, da se više ne izučavaju primjerice bitke koje su se dogodili kod Cvitića gdje je naša vojska, prije svega 4. gardijska brigada, ali i ostale brigade održale lekciju velikosrpskoj agresiji gdje smo se sukobili sa paramilitarnim i militarnim postrojbama, gdje smo održali lekciju i Legiji i vojsci iz Prijedora gdje su vukovi iz Prijedola plašili tamo ljude da bi došla naša 4. gardijska brigada i pokazala im da vukovi nikad nisu bili životinja koja je išla po Dalmaciji već su počeli revat i nakon što su im izrevali su im održali lekciju vojnu. Druga točka koju bih htio dotaknuti jest sama izraelska vojska koja je također odraz javne sigurnosti jer je ona prisutna na ulicama samog Izraela i tu je ta jedna posebnost samog Izraela. A opet povezano sa nacionalnom sigurnosti, primjerice zašto to ističem? Da bi stvarno trebali učiti o našim herojima
Jedan od najvećih heroja izraelske vojske jest pokojni brat od Benjamina Netanyahua koji je poginuo u jednoj od akcija kada su se izvlačili Židovi iz Afrike i kada su ih se sa avionima prebacivali u domovinu. To bi isto tako trebalo prisutno biti i u našoj povijesti i zato mi je drago da ovo slušaju i naši mladi koji su nam se danas pridružili ovdje, koje ćemo kasnije pozdraviti jer smatram da su upravo Domovinski rat, da su upravo suradnja i obavještajne zajednice i sve ono što su naši mladići i žene učinili 90-ih godina upravo nešto s čime se mi možemo ponositi i da to iskustvo itekako možemo prenositi i to možemo izvoziti u smislu nekakvih suradnji sa državom Izrael, ali ne samo sa državom Izrael nego i sa ostalim zemljama. Govoriti o nacionalnoj sigurnosti i o javnoj sigurnosti u kontekstu ovoga sporazuma danas, namjerno proširujem, je nemoguće primjerice bez izraelske odnosno židovske dijaspore. I to je također jedna od točaka koju imamo zajednički sa državom Izrael. I kada razgovarate sa Izraelcima u inozemstvu, dosta često se zna čut ime škoheh Jerušalajim, odnosno ako te ikada zaboravim Jeruzaleme. I to je često pozdrav s kojim se Izraelci odnosno Židovi pozdravljaju u inozemstvu. I volio bih isto tako čut ime škoheh Zagreb, namjerno sad govorim na hebrejskom, gdje bi se i naši ljudi pozdravljali sa ako te ikada zaboravim Zagrebe kao našim glavnim gradom, gdje bih isto tako volio vidjeti da se naša dijaspora odnosno naše inozemstvo vraća na isti način kao što se vraćali i Židovi, odnosno oni to nazivaju alijah. Pa da se vrate i iz SAD-a i iz Kanade i iz Latinske Amerike, ali i iz susjednih ovdje zemalja. A ne da kada se napravi analitika Ministarstva unutarnjih poslova, što je i gospodin Katić sam rekao, da se najveći broj državljanstava upravo izda Beogradu i Banja Luci, što ima svoje političke razloge, a s druge strane se stopiraju državljanstva Latinskoj Americi i svim ostalim Hrvatima koji se žele vratiti. To si Izrael nikad ne bi dozvolio. Nikada u kontekstu neke nacionalne sigurnosti si država Izrael takve stvari ne bi dozvolila. I kada razgovarate s njima u kontekstu dijaspore i inozemstva, često se isto tako može čuti Lašana Habah Berušalajim, odnosno sljedeće godine u Jeruzalemu. Pa isto tako bih kada razgovarate i vi mladi kada putujete vani sa našim ljudima, kad ih sretnete, recite im da čuju to, vidimo se sljedeće godine u Zagrebu. Jer je ovo naša domovina i naš glavni grad. A upravo je to snažna stavka njihovog identiteta i mislim da tu možemo jako puno naučiti od njih, da vratimo naše mlade i naše ljude i da ovdje zajedno stvaramo našu domovinu. I zadnja točka, u kontekstu nacionalne i javne sigurnosti države Izrael nemoguće je govoriti bez nacionalnog identiteta. A možda najvažnija stavka židovskog identiteta je upravo majka, jer se židovstvo prati po majčinskoj liniji. To se gleda i kroz židovsku povijest gdje su poznate osobe bile i Jael, i Estera, i Debora i tako dalje. A danas primjerice imate jednu osobu koja je predstojnica ureda Ruvena Rivlina, predsjednika Izraela danas, Rivka Ravic, koja dolazi iz poprilično ultraortodoksne stranke, koja drži do svoga identiteta do te mjere da joj ne dozvoljava taj njezin način života da se primjerice rukuje u međunarodnim odnosima sa muškarcima. E sad, neko bi rekao, vidite kakva luđakinja, jel? Liberali ili tako dalje. A s druge strane, kada je došla pred papu i kada je došla pred Joea Bidena, to su dvoje možda najpoznatijih lidera u svjetskim nekakvim razmjerima, papa joj se naklonio kao što i ona njemu, a s druge strane Joe Biden, predsjednik SAD-a, je kleknuo pred tu ženu. E sad vidite, kada imate poštovanje prema samoj sebi, kad imate poštovanje prema svom nacionalnom identitetu i kad imate poštovanje prema svojim vjerskim stavovima, koliko vas se poštuje. I to je možda najvažnija stavka, a to govorim jer vidim određene suvremene trendove
gdje su u Hrvatskoj se žena počela svoditi na osobu koja menstruira.